Evo, hvala prvo gospodinu Klasiću, gospodinu Budiši, što ste nas uopće pozvali, dali nam priliku da evo, isto tu se obratimo i otvorimo pitanja koja su bitna. Na temu Resnika mislim da se uopće ne treba nešto previše referirati, da je to samo još jedan od klasičnih, ajmo reći, spinova ove gradske vlasti, kakvi smo se naslušali već više nego dovoljno od plana dvije drobilice proširenja deponija Kuševac na soc od plavih vrećica, da je to samo jedan pokušaj gradske vlasti da se makne fokus sa onoga što je bitno, da se ne postavljaju pitanja koja su aktualna. Situacija sa Resnikom, jasno je svima koji upoznat sa situacijom da je Tomislav Tomašić, ova gradska vlast, što iz svog nekakvog prijašnjeg oporbanog djelovanja, što iz aktivističkog djelovanja, što i sada kad su na vlasti, jedan od glavnih razloga zašto je CGO Resnik još nije krenuo sa izgradnjom. Sada gurati to kao rješenje za nekakvih 6 godina, mislim da je deplasirano jer mi imamo pitanja na koja moramo odluku donijeti danas. Prošlo je, što znate, 2,5 mjeseca od prvog odrona na odlagalištu otpada Prudinec Jakuševac, prošlo je mjesec i pol dana od drugoga. Mi u ovom trenutku, grad nije napravio, grad Zagrebački holding, nema još nikakvog projekta sanacije tih odrona, niti na vidiku. Moram podsjetiti da prilikom drugog odrona došlo je do odrona velike količine otpada na površinu koja nije pripremljena za odlaganje otpada i da tu svakodnevno dolazi do daljnjeg onečišćenja tla koja ide podzemnim vodama. Koliko znamo, ne rade se niti nikakva redovna praćenja onečišćenja, kako ni onečišćenja zraka, tako ni onečišćenja tla i podzemnih voda. Isto tako, zanima nas što će grad Zagreb sa u narednim mjesecima. Da ne pričamo o projektima koji će se eventualno izgraditi za 4-6 godina, ovaj grad Zagreb mora razmišljati šta ćemo raditi za 4 do 6 mjeseci. Sam gradonačelnik je prošli tjedan rekao da je odlagalište Prudnenec Jakuševec pred svojim krajem i mi moramo razmišljati što ćemo raditi u bliskoj budućnosti. Vidimo situaciju po gradu, situacija je takva već 2 godine neprekidno, međutim zadnjih mjeseci je kulminirala, otpad, redovnog odvoza otpada nema od prije, međutim sad imamo situaciju da se u pojedinim kvartovima neke frakcije nisu odvele, skoro već odvezle već mjesec dana, da se konstantno pojavljuju razne štetočine, štakori po cesti, divlje životinje, da se širi nesnosni smrad gradom Zagrebom, da se isto tako građanima šalju računi kao da se sve najnormalnije događa, pa se postavlja pitanje da li će ići nekakvo smanjenje cijene odvoza otpada s obzirom na situaciju i nefunkcionalnost samog sustava. Isto tako, zanima nas kako će grad dalje rješavati. Vidimo da je postupcima ove gradske vlasti nama odlagalište jedina infrastruktura u gradu Zagrebu za odlaganje isto u vezi otpada, odlagalište Prudinec Jakuševec, da nam je, izgubili smo, ajmo reći, njegove kapacitete, njegove mogućnosti. Što ćemo dalje? Grad je postao ovisniji ovlaštenim oporabiteljima više nego ikada. Da li ćemo napraviti nekakav plan za daljnju suradnju dok se nekakva potrebna infrastruktura ne izgradi ili ćemo ovako ad hoc donositi rješenja pa ćemo plaćati po potrebi i skoro 400 eura za tonu bio otpada za zbrinjavanje. Ima puno previše pitanja na koja danas trebamo dobiti odgovor da bi znali, inače ćemo se za 6 mjeseci do godinu dana, Zagreb će biti u značajno goroj situaciji nego što je danas što se tiče otpada, a nažalost možete samo zamisliti kako će to onda izgledati.